Od kada je otvoren interpretacijski centar kulturne rute, posjećuju nas mnogobrojni gosti. Sad je u nepuna 4 mjeseca bilo 3.500 posjetitelja kaštela Zrinskih u Brodu na Kupi. Svako ko dođe u Kupsku dolinu, naravno neće doći pogledati samo sadržaj koji se nalaze u dvorcu, već koristi sve ono što može naći u svojoj lokalnoj zajednici. Tako da je projekt definitivno pridonio boljitku cijele lokalne zajednice, ali mislim da puno šireg područja osim samog Broda na Kupi, a naravno i svih nas osobno, s obzirom da dolaze ljudi iz različitih strana, oni koji prije nisu bili, s obzirom da je projekat proširen na cijelu Primorsko-goransku županiju, istražuju i druge lokacije, a to je bit samog interpretacijskog centra da se uključuje goste dalje i da konzumiraju sve. Od gastronomije, preko aktivnosti u prirodi i svih sadržaja koje mogu dobiti ovdje u Gorskom kotaru, a mogu i dobiti definitivno kroz sva 4 godišnja doba.